Među prvima koji su nam se ponudili da bi htjeli pomoć su bili Zagrebački solisti, znači jedan od najslavnijih sastava, i pitali su kako bi oni mogli pomoći, a kako bi drugačije nego koncertom. Čekali smo nekakav najbolji trenutak, nažalost možda i nismo dočekali, mislili smo da će ova i pandemija malo popustiti, pa da ćemo imati malo možda slobodnije taj pristup tom koncertu. Nažalost, evo, imamo ograničen broj mjesta, neće biti za sve mjesta, ali mi očekujemo večeras vrhunski koncert. Ansambl Zagrebačkih solista dugo već vremena je razmišljao o ovome, a i u našoj povijesti je zapravo bitno da uvijek kada postoji nekakva potreba za kulturna blaga u našoj domovini, da tu uskočimo. Podsjetit ću da je Ansambl Zagrebačkih solista svirao mnoge dobrotvorne koncerte za stradala kulturna dobra u Domovinskom ratu i kada se dogodio ovaj razorni potres tu kod vas u Sisačko-moslavačkoj županiji, ideja je došla vrlo brzo, doduše sama od sebe. Pogotovo kada smo vidjeli strašnu destrukciju glazbene škole, odnosno nekadašnje sinagoge u Sisku, to je dvorana gdje smo mi puno puta svirali, nju krasi izuzetna akustika i zaista smo mi kao članovi ansambla na neki način i vezani uz tu dvoranu. Podsjetit ću da su Zagrebački solisti nakon potresa u Zagrebu imali jedan dobrotvorni koncert u dvorani Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, a evo nedavno, prije nekih tjedan dana, smo imali na Hrvatskoj televiziji prijenos koncerta za stradala kulturna dobra na području Banovine, a ovaj koncert nam je posebno važan, posebno bitan, jer ćemo tu biti baš u Sisku, tu ćemo biti gdje se sve to dogodilo, pomoćemo barem na neki način, kako da vam kažem to, moralno ovim ljudima i ovoj djeci ovdje da steknu iskustvo sviranja sa ansamblom. Posebno smo sretni što ćemo uz dvije mlade sjajne solistice imati jednu točku gdje ćemo nastupiti sa učenicima i profesorima glazbene škole u Sisku, svirati našega proslavljenog skladatelja, treću simfoniju našeg proslavljenog skladatelja Luke Sorkočevića. Uz koncert u Sisku najavit ću ove godine gostovanje Zagrebačkih solista i u Petrini, a isto tako i na Zrinu, Zrin Fest, tako da evo bit ćemo ovdje u ovom kraju, u ovom predivnom dijelu Hrvatske i svirati za sve koji nam se dođu slušati. Pa trenutno smo skupili više od 1,5 milijuna kuna. Mislim da smo stvarno, to je jedan, ja bih rekao, značajan iznos, da svi kažu to ti za obnovu nije ništa, to ti je samo za papire, za nekakve projekte i tako dalje, ali ono što je najvažnije da se cijela Hrvatska ujedinila i da su nam sa svih strana nam stiže pomoć i sigurno ćemo taj novac dobro iskoristiti. Mi reklamiramo naš račun na našoj Facebook stranici, na našoj web stranici, lako je doći do nje, tamo je naš račun objavljen i jednostavno je uplatiti, samo treba imati novaca.